Broj nastradalih nakon zemljotresa duž tursko-sirijske granice povećava se svakog momenta. Prešao je brojku od 11.000 mrtvih, dok je desetine hiljada povređenih. Taj broj sigurno nije konačan, jer spasioci iz cijelog svijeta danonoćno izvlače nastradale. Turska se suočava sa jednom od najvećih katastrofa u historiji. Razoreno područje površinski je veće od Bosne i Hercegovine. Iako je prošlo skoro tri dana od potresa, spasioci i dalje izvlače preživjele ispod ruševina, od najmlađih do najstarijih. Spasioci su danas uspjeli izvući oca i sina koji su 56 sati proveli ispod ruševina, a sat duže bila je zarobljena jedna beba u gradu Adijamanu. Njen život spasila je vatrogasna ekipa. Na društvenim mrežama osvanula je snimka dječaka koji se mobitelom snimio ispod ruševina, moleći za pomoć. Snimam ovaj video, ne znam hoću li preživjeti ili umrijeti. Ako se ovaj video podijeli, znači da sam preživio. Danas je turski predsjednik posjetio kritična područja te kazao kako su imali problema s početnim odgovorom, ali da sada sve operacije spašavanja teku svojim tokom. Mobilizirali smo sva naša sredstva. Država već čini sve što je u njenoj moći i nastavit će tragati za nastradalim, koristeći sve što nam je dostupno. Papa Franjo uputio je danas svoje molitve za žrtve potresa u Siriji i Turskoj, te pozvao međunarodnu zajednicu da nastavi podržavati akcije spašavanja. Molim se za njih i htio sam reći da sam blizak ovim ljudima, porodicama žrtava i svima koji pate od ove razorne katastrofe. Preko 300.000 Sirijaca prisiljeno je napustiti svoje domove. Pomoć pristiže i njima, ali im je pristup ograničen zbog oštećenih cesta. Svjetska zdravstvena organizacija predviđa da bi ukupni broj poginulih mogao biti preko 20.000, dok je preko 20 miliona ljudi zahvaćeno potresom.